Međunarodna likovna kolonija Srebrenica 2017. dogodila se u Srebrenici od 17. do 24. rujna. Sudjelovala je 16 umjetnika, nisu svi bili u Srebrenici, ali oni su zajedno napravili oko 50 umjetničkih dijela i darovali ta dijela Srebrenici, odnosno župi Srebrenica, zvonik Srebrenica, župi Presvetog Srca Isusova i isto tako u nastajanju Franjevačkom međunarodnom centru za dijalog, mir i pomirenje. Ovom kolonijom, ovim dijelima, zajedno s umjetnicima želimo progovoriti o mogućnostima dijaloga, mira i pomirenja i izgradnji bolje, ljepše, sretnije i sadašnjosti i budućnosti, jer naša franjevačka zajednica na ovim prostorima prisutna je, možemo reći, u svim događanjima ili svim stradanjima, progonima, ali i dan danas smo živi i to sve pokazuje da nas ništa ne bi trebalo istirati, odnosno protirati s naših korijena, s naših prostora, a vjerujemo da ćemo na ovaj način i ovom samom izložbom i sudjelovanjem naših umjetnika i onim ohrabrenjem koje nam oni sami daju uspjeti obnoviti svoje korijene i isto tako pokazati i narodima u Bosni i Hercegovini, ali također i ljudima koji žive i koji se vratili na prostore Zvonika i Srebrenice i same Srebrenice, da je dijalog, mir i pomirenje moguć i da ga svi zajedno moramo zajednički izgraditi.